Dobro jutro i dobrodošli na nedjeljnom bogoštovlju u Baptističku crkvu Dubrava. Evo, pozvao bih vas na početku da ustanemo i da zajedno sa jednim psalmom i molitvom uđemo u ovu službu. 15. psalam kaže ovako: Jahve, tko smije prebivati u šatoru tvome? Tko li stanovati na svetoj gori tvojoj? Onaj samo tko živi čestito, koji čini pravicu, i istinu i srca zbori i ne kleveće jezikom, koji bližnjem zla ne nanosi i ne sramoti susjeda svoga, koji zlikovca prezire, a poštuje one što se Jahve boje, koji se zaklinje prijatelju, a ne krši prisege, i ne daje novca na lihu i ne prima mita protiv nedužna. Tko tako čini, pokolebat se neće dovijeka. Oče naš, slavimo te. Slavimo tvoje sveto ime. Hvala ti što i ovog jutra možemo doći u tvoj dom, proslavljati te, slaviti te pjesmama slavljenja, slaviti te molitvom. Hvala ti Bože i za današnju riječ koju si pripremio za nas. Molim te da nas ona potakne na promišljanje, razmišljanje, da je možemo primijeniti u svom životu, da je ugradimo u sebe i da živimo jednim čestitim i pravim životom. Amen. Pozvao bih tim za slavljenje naprijed i slavimo našeg gospodina pjesmom. Nema
sem dušom svoj. Tebe slavim. Tebe slavim ja, Bože moj, tebi pjevam ja. Nema niko kao što si ti, samo ti moj si Bog. Tebe slavim ja, cijelim nebom tebi klanjam se, kličem sve si dok te slavim, cijelim srcem dušom svoj. Snago moja i zaštito,
Izvolite sjesti. Na početku smo pročitali 15. psalam, gdje
psalmist postavlja jedno pitanje. Jahve, tko smije prebivati u šatoru tvome? Tko li stanovati na svetoj gori tvojoj? A odgovor kaže, onaj samo tko živi čestito, koji čini pravicu, istinu i srca zbori i ne kleveće jezikom, koji bližnjem zla ne nanosi i ne sramoti susjeda svoga, koji zlikovca prezire, a poštuje ono što se Jahve boje, koji se zaklinje prijatelju, a ne krši prisege i ne daje novca na lihvu i ne prima mita protiv nedužnog. Tko tako čini, pokolebat se neće dovijeka. Ovdje u Božjem odgovoru možemo vidjeti da Bog poziva svoju djecu da žive čestitim životom. Živimo u svijetu gdje ljudi slažu svoje standarde i vrijednosti koji nisu Božji. To su vrijednosti koji se slažu pod utjecajem našeg društva i ljudi kojima smo okruženi i našim nekakvim osobnim preferencama. Ali naše vrijednosti ne smiju dolaziti iz takvog izvora, nego od onoga što kaže naš gospodin Bog. Da onaj koji živi čestito i pravo, taj može doći u šator na svetu goru. Istinu iz srca zbori i ne kleveće jezikom. Kaže u Miheju, u 6. poglavlju, kaže ovako, s čime ću doći pred Jahvu? Hoću li pasti ničice pred Bogom svevišnjim? Hoću li doći pred njim sa žrtvom paljenicom, steocima od jedne godine? Hoće li mu biti mile tisuće ovnova, tisuće tisuća potoka ulja? Treba li prinijeti sina prvorođenog zbog svoga zločina? Plod svoje utrobe zbog grijeha koji sam počinio? A kaže odgovor ovako, objavljeno ti je čovječe što je dobro, što Jahve traži od tebe. Samo činite pravicu, milosrđe ljubiti i smjerno se svojim Bogom hoditi. Ono što možemo vidjeti je da nas Bog poziva i ovo što i ovog jutra možemo vidjeti da Bog hoće stanovati u našem srcu. Ono što nas poziva da svojim duhom, da predamo svoje tijelo kao žrtvu i da on uđe sa svojim duhom i da živi u nama. Da, i onda da tako činimo pravicu. Kaže Pavao u Rimljanima, 12. poglavlju, zaklinjam vas, braćo, milosrđem Božjim, da prinesete sebe kao žrtvu živu, svetu i ugodnu Bogu, kao svoje duhovno bogoštovlje. Nemojte se prilagođavati ovome svijetu. Naprotiv, preobličavajte se obnovog svoga uma da mognete uočavati što je volja Božja, što je dobro, ugodno i savršeno. I evo, pozvao bih vas da ustanemo i da dođemo sa slavom i hvalom pred našeg Gospoda. Da stvarno dopustimo da u našem srcu On djeluje. Da kao što je psalmist u 139. psalmu rekao, Bože, vidi ako nešto ima pogrešno u mome srcu, vidi ako idem krivim putem i povedi me putem pravim. Pa evo, dođemo pred Gospoda, recimo, Bože, slavim te i ako ima nešto pogrešno u mome srcu, molim te, Bože, da to ispraviš i povedi me putem pravim. Gospode naš, hvala ti za ovaj lijepi dan koji si nam poklonio za novi život. Hvala ti, Gospode, što si ti jedini u životu mom i što znam da si mi ti najvažniji osim svega. Hvala ti, Gospode, za mnoge stvari koje se događaju u ovome svijetu, da se mi ne moramo plašiti, da ti si uvijek uz nas. I hvala ti za tu vjeru koju mi daješ, na koju se oslanjamo. Hvala ti, Gospode, sa svom braću i sestre. Molim te za njih da ti budeš svakome najviše u životu, koji je god predao svoje srce tebi, Oče nebeski, i tebi pripada da se ti jedini koji možeš biti u njihovom životu najvažniji u srce. Sve će proći, ti si vječan i naš život vječan sa tobom, ako smo vjerni do kraja. Amen. Amen. Pričemo tebi, nebeski Oče, i ovog nedeljnog jutra dolazimo pred tebe ovakvi kakvi jesmo, jer ti nas poznaješ, ti poznaješ što nije dobro nama i molimo te, otkloni od mene ono sve što ne valja, da te mogu i ovoga jutra proslaviti kroz molitvu, kroz pjesmu i kroz sve što činimo. Budi među nama i ovoga jutra, blagoslovi nas ovako sve zajedno, da osjetimo da Duh Sveti je među nama i da nas ti, Gospode, ispravljaš
na pravi put, da smo na Tvojem putu sigurni i idemo sa Tobom. Hvala Ti, Isuse, za priliku koju nam daješ, da se možemo okupiti oko Tvoje riječi i zajedno proslaviti Tebe. Blagoslovi Tvoju riječ koja će biti govorena, da nam bude, Gospode, na opomenu, da nam bude putokaz u životu, da ustrajemo do kraja koji život si nam dao i priveo si nas sebi da budemo sa Tobom. Hvala Ti, Kriste, za žrtvu koju si podnio, hvala Ti za to milost i milosrđe koje imaš prema nama. Blagoslov Tvoj neka se spusti na vrata koji će govoriti Tvoju riječ, da nam bude ona zaista snažna u našim životima, da ne budemo samo slušači, nego i svršitelji Tvoje riječi. To Te molim i zahvaljujem u silno ime Isus. Amen. Amen. Da, Oče, klanjamo se pred veličinom Tvojom, pred svetošću Tvojom. Vrijedno je slaviti Tebe, Kralja nad kraljevima, Gospodara nad gospodarima. Ti si Alfa i Omega, prvi i posljednji i živi, kojemu će se svako koljeno pokloniti i priznati da je Gospodar Isus Krist. I mi Te uzdižemo, Gospodine Isuse, iznad svakog imena, budi Ti kralj naših života, zato što Tebi to jedino i pripada, nitko nije kao što si Ti. I zaista, ako ima nešto u srcima našim, očisti, operi, želimo biti čiste posude na slavu i hvalu Tvog svetog imena, jer si nas i pozvao na čistoću, da možemo živjeti smjerno, kako nas i Tvoja riječ uči. Hvala Ti da si nam ostavio Tvoju riječ, da možemo po njoj živjeti. Hvala Ti, Gospode, za riječ koju ćemo čuti. Blagoslovi je Ti na našim srcima, da zaista i ono što čujemo, govorimo. Zaista, Gospode, ne svojom snagom, već snagom Duha Tvog svetoga. I hvala Ti što si nam dao Duha Učitelja koji nas uvodi u svaku istinu. Neka si blagoslovljen, Gospode, kroz sve što će biti činjeno danas ovdje i na svakom mjestu gdje se Tvoje ime hvali i uzdiže, uzdiže iznad svakog imena. Hvala Ti, slava Ti i čast po Gospodinu Isusu Kristu. Amen. Amen. Kriste, veličamo Tvoje ime iznad svakog imena. Hvala Ti što se nam omogućuje da možemo doći pred Tvoj tron, gdje možemo doći gdje si Ti dao put, stvorio put ka Bogu Otcu. Hvala Ti što po Tebi možemo biti u Tvoj vječnoj slavi s Tvojom Isuse Kriste. Hvala Ti što si nas oprao i očistio. I kako kaže ovaj psalmista, operi nas, očisti nas, ako ima išta prljao u našem srcu. I molim Te da prebivaš u nama, Isuse Hriste. I molim Te da Tvoja riječ nam bude svjetlo putu našem i da nas Ti vodiš svojom riječu i da veličamo Te svakodnevno u svojim životima Tebi, Isuse Hriste. Molim Te da blagoslovi sada Tvoju riječ koju ćemo čuti i ono koji će propovijedati da Tvoj to udjeluje kroz njega, da živimo po Tvojoj riječi da bi Tebe uistinu veličao. Amen. Bože, svemogući Oče naš, Ti koji prebivaš sada među nama i u nama, hvala Ti, Bože, što nas blagoslivljaš još ovim životom gdje sada možemo doći putem do Tebe. Hvala Ti, Oče, svemogući, što nam daješ snagu i kad je sparina, i kad je teško vrijeme, i kad smo bolesni, i kad nam se ne da, i kad je ovo, i kad je ono, da nas ponovo i ponovo prizivaš k sebi, daješ nam nadu, snagu, spas. Hvala Ti, Oče, svemu moći na ovom trenutku i na onim trenucima koje si još pred nas stavio, da budu blagoslovljeni, da znamo kad dođe zadnji čas, da smo Tvoji, da Tebi pripadamo zaista, da hodamo onim koracima kojima bi trebali hodati, kako Tvoja riječ kaže. Pomozi nam o tome, Oče svemogući. Vrlo često padamo, vrlo često
se ponovo i ponovo pokušavamo dići, ali bez Tvoje volje, bez Tvoje snage, bez Tvoje riječi se slabili bili. Nikakvi, nigdje nas ne bi bilo. Hvala Ti, Oče svemogući, što si ovdje i što ćeš biti sutra ovdje i što ćeš u sve dane života našega biti sa nama. U imenu Isusa Krista, Sina Tvoga. Amen. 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 Izvolite sjesti, slavit ćemo Gospoda s još jednom pjesmom. Life.
Mislim da ova slika lava je prekrasna, ali mislim da se niko ne želi suočiti s njim oči u oči s obzirom na njegovu narav. Ne znam, ja volim jako gledati dokumentarce o životinjama, znate, to je tako slatko kad ih vidite u njihovom prirodnom okruženju. U lavljoj zajednici, tko najviše lovi? Lav ili lavice? Tko odgaja potomstvo? Lav ili lavice? A tko prvi jede ulovljeno? To je kralj. Svi rade za njega. Sve rade za njega, ali on daje jedno što se zove, on daje lavljoj zajednici sigurnost, stabilnost i zaštitu. To ne zaboravimo. Kad su proučavali lavlje zajednice, onda ovi proučavatelji kažu da to je njegova uloga. I pogledajte kada lav riče, je li on riče vriskavo, sa visokim C? Nemo, ja mislim da ono je to on ispod najnižeg ljudskog basa. Kažu da ovo, njegovo rikanje onako je vibrirajuće, daleko čujno, ali ne onako vriskavo. Kada to sve životinje čuju, znaju tko je tu. Ima jedna vrlina koja lava krase, a to je neustrašivost. On se ne boji stati pred slona, on se ne boji stati pred nosoroga, pred nilskog konja, znači životinje daleko veće od sebe. On se ne boji stati, jer to je njegova narav. Međutim, danas ćemo vidjeti što se dogodilo sa tri grupe ljudi koji su imali, reći ćemo ovakav, jedan doticaj sa lavovima, sa lavom, lavovima. Mislim da stariji se sjećaju one pjesme koji su im pjevali u nedeljnim školama. Mislim da je jedno čvrst vjeran kod Daniela, ali tako ima tako jedna pjesma. Pjevali smo u nedeljnim školama i uvijek smo se sjetili ovoga, ove slike Daniel u lavljoj jami. Naime, danas ćemo se dotaknuti jedne pošasti koja je razorna, čija krajnja posljedica je smrt. Reći ću ovako iskreno čuću svakome od nas. To je posljedica čovjekovog pada u grijeh. Dotaknut ćemo se jedne vrline, posljedica koje je sloboda i život. I dotaknut ćemo se treće vrijednosti, a to je spoznaja o Bogu, slava Božja. Iz istog događaja. Imamo na umu ta tri naglaska dok budemo čitali ovaj tekst. Ono što sam odlučio, s čime sam odlučio početi je Daniel 6, 20 do 24. Znači, Daniel već je u lavljoj jami, pa ćemo trage ići prema naprijed. Kaže ovako Daniel 6, 20 do 24. Kralj ustane u ranu zoru kad se danilo i pođe brzo k lavovskoj jami. Kad se primače blizu, viknu žalosnim glasom Danielu. Što mislite, zašto žalosnim? On je mislio da Daniela više nema. Daniele, slugo Boga živoga, je li te Bog kome postojano služiš mogao izbaviti od lavova? A Daniel odgovori, o kralju, živ bio do vijeka. Moj je Bog poslao svog anđela, zatvorio je ralje lavovima, te me ne naudiše jer sam nedužan pred njim. Pa i pred tobom, o kralju, ja sam bez krivice. Kralj se vrlo obradova i naredi da Daniela izvede iz jame. Izvadiše Daniela iz jame neozlijeđena, jer se bijaše uzdao u svoga Boga. Pogledajte prvu reakciju kralja i pogledajte završnu reakciju kralja. Naime, vidimo da je kralj se dao uloviti u zamku svojih podređenih. A na koji način, kako su oni njega uspjeli loviti, medijsko-perzijskog kralja, kako su ga uspjeli loviti? Malo su mu laskali. Kralju, daj ti naredi da budeš fokus obožavanja. Da budeš onaj kome će se svi morat moliti, obraćati, gledati ga
i smatrati ga božanskim. Tko to ne napravi, neka mu se dogodi smrt. I znate, kralju to laskalo, tako godilo je njemu to. I što se dogodilo? Napisao je ukaz i slijed priče je sljedeći. Što su napravili Danielovi sudrugovi, ne bolje reći onako kolege na poslu, kad je taj ukaz donesen? Što su oni napravili? Koga su oni budno pratili? Daniela. Znate zašto? Naime, kralj je odlučio nešto napraviti sa Danielom. Odlučio ga staviti da bude drugi u kraljestvu iza njega. I sad dolazimo do one pošasti. Dolazimo do one pošasti da, koja se zove, ja ću reći ovako, a to tako je, zavist. Nismo svjesni kolika je zavist pošast. Ona razdara na više razine. Razdara osobu koja se događa, razdara ljude prema kojima je usmjerena, štetim, neću još razdara štetim i žalosti Boga. Nikad ne zaboravimo, ja ću ovako to, tri razine griješenja. Kada griješiš, nisam samo u pitanju ti, nego tvoja okolina i onaj koji stoluje na nebu. To je trostruka težina grijeha. Oni su iz zavisti, povezane sa zlobom, nagovorili kralja da da ukaz da se nitko u njegovom kraljestvu ne smije i ne može moliti, klanjati nikome osim kralju. Što misliš, zašto su oni to tako zamolili kralja da da taj ukaz? Zašto? Oni su znali što Daniel radi. Što je Daniel radio? Daniel je bio, kaže riječ Božja, postojan. U ovom tekstu je naglašeno 2 ili 3 puta, bio je postojan. Bio je konstantan, stalan u onome što je radio. 3 puta na dan on je padao na svoja koljena, usmjeren gdje? Prema Jeruzalemu. I fokusira na koga? Na Boga. I opterećen čime? Bremenom, grijehom naroda svojega. Usmjeren je bio na mjesto gdje Bog odlučio je stolovati među njima i sa njima. Usmjeren je bio, fokusiran je bio na samoga Boga, a bio je opterećen stanjem naroda Božijeg. To radio 3 puta na dan. Ja sjećam, iz toga su pastori ondašnjeg vremena izvodili praksu. Pa moj djede nama rekao ovako, 3 puta na dan jedeš, 3 puta na dan ćeš se moliti, kako Daniel, nisi, kaže, ništa bolje od njega. Ako se on 3 puta molio na dan i ti ćeš 3 puta na dan. Tako da on je u crkvi rekao, 3 puta na dan se moliti, 2 puta na dan čita biblijske tekstove i tako dalje i tako dalje. I nastala je ta praksa. I mi smo to prakticirali. Međutim, iz te njegove prakse se izrodila i krajnja posljedica. Vidjet ćemo kad dođemo do toga. Ali idemo prvo redom. Znači, zavist u satrapima, Danielovim kolegama, koje je on trebao biti nadređeni. A oni to nisu htjeli dozvoliti. I pogledajte slijed događaja. Izgleda kao da oni uspijevaju. Smotali su kralja, doveli su ga u vlastitu stupicu, da nije mogao poreći ono što je napisao. A krajnji cilj je trebao biti Danielova smrt. Maknuti onoga koji nam smeta. Zostavit ću se malo na zavisti. Možda mislimo da smo imune na tu pošast. Zovem je pošast. Jer pravi razorne posljedice pravi. Ona doslovno razara. Kako bi mogli definirati? Ima recimo jedan definicija, meni se sviđa. Kaže, nezadovoljstvo uspjehom drugih. Nezadovoljan si, nesretan si, ako drugima ide bolje. I pogledajte, za tu zavist povodi su beznačajni. Samo ako netko sa nekim od nas ovdje učestalije razgovara,
I mi to primijetimo, a mi smo sa strane, gledaj, zašto baš s njim toliko vole svi razgovarati? Zašto baš njim u prvom trče? Ako netko plijeni nečime čime je nadaren, u nama se događa, ja bih rekao, početak te zavisti. Zašto on, a ne ja? Međutim, ovdje vidimo da Daniel je bio obdaren, nadaren milošću Božjom. Svi su znali da Bog je njemu otkrivao i snove i značenje snova i to se obistinjavalo. I on je stekao ugled. To nije bila njegova zasluga. Bog je njega tako obdario. Nitko mu nije mogao odoliti mudrosti, znanju koje je Daniel imao od Boga. Međutim, mi ne vidimo u tekstu da je to Daniela ponijelo. Nego on je samo bio takav i prakticirao je ono i dao je mjesto onome čime ga Bog nadario. Međutim, idemo korak dalje. Satrapi su rekli ovako, mi u njegovome poslu ne možemo naći nedostatka. Ono kad govorim srijedom, ponekad je nedjeljom, djeca Božja kad su na radnom mjestu imaju prekrasnu priliku biti svjedočanstvo savjesnošću, radišnošću i odgovornošću. Bez obzira kakvi su kod tebe ljudi ostali. Oni mogu zabušavati, oni mogu eskivirati, oni mogu čak i otuđiti. Ali to ne smije tebe povući za njima. Savjesnost, radišnost i odgovornost. To su bile vrline Danielove. I oni kažu, mi u njegovome poslu koji mu kralj povjerio, mi ne možemo naći mane ili nedostatka. O, kad bi to bilo svjedočanstvo svih nas koji smo na radnim mjestima, bilo gdje, da okolina kaže, gle, ne mogu mu naći nedostatka, ne mogu naći nedostatak. Savjesna, radišna, odgovorna i konstantna je u tome. I što se događa? Postaješ osoba na koju se može osloniti. Postaješ osoba koja se može vjerovati. A takvim si postala onime što je tvoja praksa. Savjesnost, radišnost, odgovornost. I sad oni kažu, hajde, tu mu ne možemo naći mane, tu mu ne možemo naći nedostatka, moramo naći nešto čime bi mu naudili. Hajde da vidimo šta ima nešto tamo u vezi njegovog odnosa sa njegovim Bogom. Ha, ima tu. Tri puta na dan otvora svoj prozor, on se moli svome Bogu i sad ćemo mi tu njega uhvatiti. I uhvatili su ga. Kralj se dao uhvatiti, po kraljevom ukazu i Daniela su uhvatili. I čim je Daniel to radio, on je uopće mario za kraljevu zabranu. Vidite, tome je bila nastavak njegove postojanosti, konstantnosti i stalnosti. On je zao za kraljev ukaz, ali on je dalje nastavio tri puta na dan. Otvara prozore, usmjeri se prema Jeruzalemu, fokusira se na Boga i u srcu nositi narod svoj. Ne zaboravite te tri zadaće koje su bile u njemu. Uz posao koje je radio kao tamo kraljev, glavni nadglednik nad svima njima. Znači, bio je usmjeren prema Jeruzalemu, gdje je kuća Božja, bio je fokusiran na Boga, Jahvu, onoga koji je, i nosio je breme i teret naroda svojega. I uz to je redovito radio svoj posao. I kad su ga uhvatili, kralju su odmah dotrčali, i što se dogodilo? Tužakali ga. I kako je kralj reagirao? Ko zna, kako je kralj reagirao? Je li kralj bio veseo kad je to čuo? Zašto kralj nije bio veseo? Bio je tužan. Čitao sam malo prije. Kralj je bio vrlo, vrlo tužan. Pogledajte što oni kažu, da sam pogledam neke tekstove. Kažu oni ljudi navališe na kralja govoreći, on je, znači, kaže, čuvši te riječi, kralj se vrlo žalostio i odlučio je spasiti Daniela. Kaže, sve do sunčeva zalaza nastojao ga je spasiti. Koliko je kralj odgađao? On je znao o čemu se radi, ali gotovo uhvaćenje. Isto što se događa, kaže, oni suporni kažu, znaj o kralju, da prema medijsko-perzijskom zakonu nijedno kraljevska zabrana odluka ne može biti opozvana. I kralj sa mukom ništa dozva da naredi da dovede Daniela,
I da ga bacio u lavovsku jamu. Pogledajte kraljevu riječ Danielu. Kaže, Bog tvoj kome tako postojano, stalno, konstantno služiš, neka te izbavi. Kralj mu nije dao laže nade. Kralj mu rekao, onaj Bog kome ti služiš. A što je kralj, koju vrlinu kralj naveo? Koju vrlinu? Malo prije sam rekao, postojanost, stalnost, konstantnost. Znate što to znači? Da nitko i niše, nikakve okolnosti te ne mogu omesti u onome što radiš, a ugodno je Bogu. I vidjet ćemo posljedice toga. Daniel završava u jami, satrapi presretni, problem je za njih riješen. Kamen je stavljen, zapečačen je, bravo, nema Daniela među nama, nema savjesnog, nema odgovornog, nema radištog, nema onoga ko služi Jahvi, nema onoga koga kralje mislio staviti na nas. Uklonili smo ga. I oni svi sretni, onako veseli, odu doma sa svojim obiteljima, veselice, pite, slaviti. Jedino tko je žalostan je tko? Kralj. Kralj nije mogao spavati. Kralj nije mogao spavati. I rano ujutro dolazi, već sam taj tekst čitao. I što se događa? Obraća se njemu žalostno, misleći da ga neće čuti Daniel. A kad ga Daniel čuo, kad mu Daniel odgovorio, kralj se obradovao. Obradovao se. I opet kaže, Daniele, slugo Boga živoga, je li te Bog kome postojano služiš mogao izbaviti od lavova? Što bih volio da ovdje malo stanemo. Da ne pređemo brzo preko Daniela. Pogledajte koliko je ta vrlina postojanost, konstantnost, stalnost. Ja ću još dodati dosljednost u služenju Jahve ostavila utjecaj na kralja, na neprijatelje, na sav narod i na duhovni svijet. Nismo svjesni toga. Što znači dosljednost? Sama riječ kaže konstantno stalnost u činjenju, prakticiranju, življenju onoga što je ugodno Bogu, što raduje njega. Konstantno, stalnost u tome. Nema sada mi se hoće, pa neće. Ja sam već više puta vama govorio o jednom bračnom paru iz Rijeke, dok sam išao u crkvu, koji su bili stare, preko 80 godina. Oni su bili konstantnost crkve. Dolazili su srijede, nedjelje, srijede, nedjelje, zima, ljeto, proljeće, jesen. Svi smo znali, neki su rekli, po njima možemo satova ravnati ili korigirati. I onda pita ona, znaš, mi si razmišljamo kako mi doprinosimo dijelu Božjem. I znate što su svi rekli u crkvi? Kaže, vi ste stupovi ove crkve. Ali što mi ništa ne radimo? Kaže, znate, vi niste svjesni. Vaša konstantnost, vaša stalnost među nama u poznim godinama koje imate i ne date se omesti nikim i ničim, to nama govori više nego ne znam koliko riječi, da ne znam što ste napravili. Vi ste nama primjerili, neke sam čuo, kad mogu oni, onda ću i ja. Pogledajte, Danielova postojanost, stalnost, konstantnost. Drugim riječima, iz toga se iznjedrona vjernost, on je bio vjeran Bogu. Vjeran je bio u onome što raduje Boga. Tri puta na dan. On je išao u odnos sa Bogom, komunicirao sa njim, molio se, razgovarao s Bogom. Usmjerio se u pravcu tamo gdje je kuća Božja. Tamo je naše mjesto. Bog izabrao to mjesto, Bog izabrao taj grad, Bog je tamo sebi napravio svoju kuću gdje želi prebivati među nama i sa nama. Dok je bio usmjeren prema Jeruzalemu, njegov um i duh je bio usmjeren na Boga. A njegovu nutrinu je bila opterećena stanjem njegovog naroda. I to je Bogu bilo ugodno. To je Bogu bilo ugodno. I uz to je radio svoj dnevni posao. Nadglednik satrapa. I kralju bio na raspolaganju kad god je kralju trebalo. Ljudi, slušamo li mi ovo? To je bio Daniel.
To je bilo obilježje, opis, slika njegove konstantnosti. I prema ljudima, i prema Bogu. I prema neprijateljima, i prema prijateljima. I prema onima iznad sebe, i prema onima ispod sebe. Konstantnost. I to su svi primijetili. I znate, takve osobe htjele ne htjele zaslužuju poštovanje. Kaže, poštovanje ne možeš nametnut, na poštovanju ne možeš inzistirat, poštovanje izazivaš, isprovociraš u ljudima onime kakav jesi. Ne onime što činiš, zapamtimo, nego onime kakav jesi. Možeš činiti prekrasne stvari, a biti nemoguće. I sve će to izbjegavati. Ali pravo poštovanje se zaslužuje onime ili izaziva onime kakav jesi. Možda te ljudi neće voljeti, možda te neće ni prihvatiti, ali će te poštovati zbog onoga kakav jesi. I Daniel ima to poštovanje. Satrapi su mu zavidjeli, oni su riješili svoj problem. Za njih je Daniel u lavovskoj jami riješen problem. Kamen, kraljev pečatnjak i oni odoše slaviti. Međutim, sjedimo malo ponovo na njih. Pogledajte, 25. vrsta. Kralj zapovjedi da dovedu one ljude koji bi jako optužili Daniela da ih bace u lavovsku jamu. Ali ne samo njih. Ljudi, pogledajte posljedice zavisti. Učimo se iz Biblije. Nemamo se dozvoliti da mi na svoj način objašnjavamo si. Uzmimo sliku iz Biblije. Kaže, njih, njihove žene i njihovu djecu. I sad gledajte sliku. Prije nego li dotakoše tlo, lavovi ih zgrabiše i smrviše im kosti. Pogledajte što su posljedice zavisti. Posljedica zavisti je smrt. Što je napravio Kain kad je uočio da Bog blagonaklon prema Abelovoj žrtvi, a prema njegovoj baš nije takav? I onda se još ispričava. Zar sam ja čuvar brata svoga? Što je napravio Šaul prema Davidu kad ga je David došao izliječiti od njegove psihopatije? Šaul je odlučio ga kopljen, kaj sad ću ga pribiti uz zid. Ovaj mu pjeva, svira, hoće mu olakšati njegovu situaciju, a ovaj ga hoće pribiti za zid. Zašto? Jer narod je pjevao, Šaul pobi tisuće, ali David 10,000. Šaul kao, čekaj, tko je ovdje kralj? Pogledajte, čak jedan Pilat je znao da su Židovi predali Isusa iz zavisti. Matej 27, mislim da 48. vrsta kaže, znao je da su ga predali iz zavisti. Pavao u više poslanice upozorava da treba usmrtiti zavist, nezadovoljstvo uspjehom, boljitkom drugoga ili drugih. Što je lijek za to? Što kaže riječ Božja? Radujte se sa radosnima. Znate, lijek za zavist je da se raduješ kada tvom bratu, tvoje sestri ide dobro. Kao da samom tebi ide. Možeš li to? Ne možeš ako nemaš Duha Svetog. Ljudskim potencijalima to ne možeš. To čovjeku nije prirodno. Čovjeku nije, to je, ja bih rekao, jedna od karakteristika čovjeka pada u grijeh. Čovjeku nije prirodno radovati se drugome kome ide bolje nego meni. Ali zato po Duhu Svetom imaš novu narav. Božansku narav Duhom Svetim gdje se raduješ kada drugom ide dobro. Raduješ se kao da samom tebi ide dobro. Zahvaljuješ Bogu jer mu ide dobro. Jer je blagoslovljen, jer ima. Jer ga Bog koristi, jer mu daje. Ako nije takvo stanje tvog srca i mog i naših, u opasnosti si.
počelo je samo time, ha, kralj njemu hoće dati mjesto iznad nas. Nedopustivo. Mi ćemo učiniti sve. Pogledajte koliko su lukavi, zapamtite ljude, oni su kralja naveli da se ulove u vlastiti ukaz. Kralj je žalovao, ali nije mogao povući ono što je odlučio. I oni su bili veseli. Znate zašto su obitelji i svi oni bili zajedno uništeni? Jer su ošli slaviti sa svojim obiteljima kući. Uklonili smo našeg neprijatelja, dajmo se oruška, idemo slaviti. Nije li Haman nešto slično radio kad je mislio Mardokeja objesiti? Čovjek vesel, napravi vješta da svi vide. Ide on doma, sad će napraviti slavlje, pozove sve i na kraju sam završi na tim vješalima. Pogledajte posljedice zavisti. Ljudi, upozoravam. Pošast razarajuća. Razara tebe. Uništava i šteti životima ljudi oko tebe. I žalosti Boga. Griješiš protiv njega. Nemoj se opterećivati trostrukom težinom grijeha zavisti. Nemoj. Daniel je bio slobodan od toga. Daniel je bio postojan u čemu. O, kad bi mi poput Daniela odlučili biti postojan onom što je dobro. Hajde odluči ovako. Gospode, daj tvojim svetim duhom me osposobi da se mogu radovati kad mojim sestrama, mojoj braći, kada bilo kome od mojih ovdje ide dobro. Daj da se mogu od srca radovati i zahvaljivati tebi. Znate što se događa? Nisi ni svjestan. Na taj način otvaraš put Božeg blagoslova u tvoj život. To je put Božeg blagoslova u tvoj život. Zavist zatvara put Božeg blagoslova. Zavist odvaja od onoga čija nakana je da bude svima dobro i da svi budu blagoslovljeni. Ako ti pokušavaš zavišću spriječiti Božeg blagoslov prema nekom ili Božje dobro, to će se obiti tebi, to će doći na tebe. Pogledajte što je bila krajnja posljedica, smrt. Što se dogodilo sa Šaulom koji je i dalje bio zavidan Davidu? Kako Šaul završio? Smrt. Poginuo je. Pogledajte, ako pogledate Bože ljude u Bibliji, ne Bože, i neke Bože ljude, ljude u Bibliji, pogledajte što se dogodilo s onima koji su dali mjesta zavisti i ona je nadvladala njih, preuzela kontrolu nad njima i dovela ih do toga da na kraju su odlučili umreti. Kad ono za Šaula kaže, kad je rekao Jonatanu, jamačno sam odlučio, David mora umrijeti. A gle čuda, Šaul umire, obitelj cijela njegova umire, a David ostaje na životu. I David postaje mjerilo svim ostalim kraljevima posle sebe. Mjerilo uspješnosti i vjernosti Bogu. I kad Isus dolazi, Isusovi suvremenici pitaju Krista, kada ćeš obnoviti čije kraljevstvo? Šaulovo? Salamunovo? Nema spomena o tome. Davidovo. Kad ćeš obnoviti Davidovo kraljevstvo? Pogledajte što se događa kad si ti vjeran Bogu. Postojan u činjenju onoga što je dobro. A što se događa s onome ko da mjesta zavisti? Ljudi, nije bezazleno. Trgnimo se. Pavao čak kaže, obračunajte se sa zadnjim ostatkom zloče. Znači, nemojte dozvoliti da ne minimalni ostatak zloče bude u vama. Jer ako ima, zašto kaže Isus da kaže malo kvasca u kiseli što? Samo tijesto okolo? Ne, cijelu količinu tijesta u kiseli. Širi se. I sad vidimo kako su završili satrapi, kako su završile njihove obitelji. Krajnji ishod je smrt. A pogledajte za Daniela. Kaže, kralj se vrlo obradova, naredi da Daniela izvade iz jame. Izvadeše Daniela iz jame neozlijeđenog, jer se bijaše uzdao u svoga Boga. Postoje ono što je bila vidljiva svima. Ono što sam rekao u početku. Njegovo osobno usmjerenje na Boga. Zato kažem ključno tri stvari. Fokusirao se na Boga. Usmjerio se na kuću Božju.
koje je Bog odlučio prebivati među svojim narodom, to je hram u Jeruzalemu. I nosio je breme naroda svojega, naroda Božjeg. Njemu je stalo do naroda i Bog je vidio njegovo srce. I usto je radio svoj redoviti posao. Isprike nema nitko. I pogledajte sada, kaže, ne ozlijeđen izišao. Znači, doživio slobodu, doživio je nastavak života. Ali, krajnja posljedica, i tu je odgovor zašto Bog dozvoljava suočavanje sa nevoljama kao da se susretneš slavom oči u oči. Pa se onako lupite čelo o čelo. I onda on pogleda tebe i iz tebe život ishlapi od straha. Pogledajte sad treću karakteristiku, ono što je bila Božja krajnja nakana, a to je spoznaja o Bogu i slava Božja. 26. vrsta kaže, na to kralj Darije napisa svim plemenima, narodima i jezicima što stanuju po svojoj zemlji. Pogledajte što napise. Kaže, obilovali mirom. Evo naredbe koju donosim u svem mom kraljevstvu. Pazite, u početku ukasko je da ono bio po pritiskom satrapa. A ovdje sada, videći slavu Božju nad Danielom i u njegovom slučaju, to ga je ponukalo. Sad ću ja biti Boži glasnik. Neće se klanjati meni, neće biti usmjereni na mene, nego će biti usmjereni na onoga koja je iznad mene. I pogledajte što kaže dalje. Kaže, neka se ljudi boje i neka dršću pred Darijem. Ali tako piše? Ne. Pred Bogom Danielovim. Pogledajte što iz kraljevih usta izlazi. Kaže, neka ga se boje, neka dršću pred Bogom Danielovim. On je Bog živi. On ostaje do vijeka. Njegovo kraljevstvo neće propasti. Njegove vlasti nema kraja. On izbavlja i spasava. Čini znake i čudesa na nebesima i na zemlji. On je spasio Danijela i šapa lavljih. Ljudi, dobro mi čujemo da nam poganski kralj Darije ovako nešto piše. Pogledajte koliko je Danijelova postojanost, konstantnost, stalnost u činjenju onoga što je ugodno Bogu utjecala na cijelo kraljevstvo. Ti se možda danas pitaš kako ja mogu nekako u Dubravo svojiti za Krista, kako ja mogu Sesvete, ne znam, tamo i bilo koje drugo mjesto. Kako? Evo ti odgovor Danijelov. Budi postojan, budi konstantan, budi stalan u ugađanju Bogu, bez obzira na sve. I vjeruj mi, to će biti primjećeno i brže nego što misliš. To će biti primjećeno i brže nego što misliš. I onda sva tvoja zadaća je nastaviti tako. Ali pogledajte Danielovu nagradu. Došao je do ovoga. Pogledajte završetak. Kaže, Daniel bješe sretan za vladavine Darija i za vladavine Kira Perzijanca. Prošao je kroz lavovsku jamu da bi doživio oslobođenje, a po tom njegovom oslobođenju da bi cijelo kraljevstvo doživjelo spoznaju o Bogu. I vidjelo slavu Božju, počevši od kralja do svih stanovnika. Gdje je bilo 120, je bilo tih provincija ili satrapija, kako se kaže, u Medijsko-Perijskom kraljevstvu. Reći ćemo, velika stvar. I sad ću na tome staviti naglasak i tu ću završiti. Pogledajte posljedice zavisti. U početku izgleda kao da dobiva. Kamen je na jami, zapečačeno je, problem je riješen. Ali ne zna što se iza brda valja. Onaj koji je u jami, nitko ne vidi što se događa dolje. On je pokriven. On više ne postoji. Vidite li kako postojanost radi, kako konstantnost radi? Počinje iznutra. Kad se ti takvim iznutra,
Takva postaje tvoja praksa. Takav postaje način tvog života. Tako postaje tvoje djelovanje. I to utječe na ljude daleko sežnije, snažnije nego što misliš. Problem nastaje ako ti napraviš kat ili rez u svojoj konstantnosti. Onda ljude šokiraš. Usmjeren prema kući Božjoj, fokusira na njega sa Božjim bremenom unutrini. I za svim tim je radio svoj dnevni posao gdje mu nisu mogli naći zamjerku. To je postojanost. To je konstantnost. To je stalnost. I na kraju krajeva, Bog je odlučio na ovaj način da spoznaja o njemu, njegova slava, po Danielovom slučaju, suočavanju sa lavovima, dođe u cijelo medijsko, perzijsko kraljestvo do razine da sam kralj kaže, on je Bog živi. On ostaje do vijeka. Njegovo kraljestvo neće propasti. Njegove vlasti nema kraja. Pogledajte što on govori. Govori bolje nego sami Židovi. Govori o Bogu. On izbavlja i spasava. Čini znake i čudesa na nebesima i na zemlji. On je spasio Daniela i šapa lavljih. Koje je gled jednog svjedočanstva? I volio bi da reći one pjesme, dječje pjesme, čvrst vjeran ko Daniel, da ozvanjaju našim umovima, da se nalaze u našim srcima i da nas ponukaju na tu praksu. Počelo je sa pošasti, zavist. Unatoč tome, Daniel je nastao biti konstantan. 3 puta na dan. Ništa ga nije omelo. Ni zabrana, ni posljedica zabrane, ni prijetnje. On je činio ono što je ugodno Bogu. I pogledamo posljedice onih koji su njemu smještali, posljedice njegovog života i više od toga posljedice za cijelo medijsko perzijsko kraljevstvo. Spoznaje o Bogu i slava Božja. To je preporuka svima nama ovdje. Ako si konstantan i postojan u služenju Bogu, to će biti primijećeno i zamijećeno. To otvori put Bogu da po tebi i kroz tebe spoznaje o njemu i njegova slava zahvati sve oko tebe. Predivno. Preblagoslovljeno. Što znači postojanost, konstantnost? Vidjeli smo kod Daniela. Vjernost u činjenju onoga što je ugodno Bogu. A mi jako dobro znamo što je Bogu ugodno. Čemu se Bog raduje. I evo, učimo se iz Daniela i u ovom slučaju, na ovaj način, ralje uvijek su zatvorene. Tko je identificiran sa lavom u Bibliji? Tko je identificiran sa lavom? Tko je nazvan lav iz plemena Judina? A tko pokušava imitirati lava da zaplaši narod Boži? Tko pokušava? Što kaže tamo? Da on kaže poput lava riče, ne bilo vas uplašao. Nije lav, nego on pokušava imitirati lava. I vrišti. Ne bili zaplašio narod svoj, ali mi smo konstantni. Neka bi nam Gospod pomogao, jer ovo je način kako će lavlje ralje u tvom životu biti uvijek zatvorene. I bit ćeš spašen. Spoznaj o Bogu i slava njegova proširit će se nadaleko. Neka to bude naša praksa, neka to bude naše iskustvo. Počevši u domu, tamo gdje jesi. O toj postojanosti i konstantnosti ćemo jednom prilikom govoriti malo detaljnije. Malo ćemo dati tome jedan kontekst i sadržaj da vidimo što to u praksi je. I onda da vidimo kako u tome uživati. I onda ćete biti iznenađeni sa posljedicama u sebi, oko sebe i na Božjoj razini. Opet na 3 razine. U tebi, oko tebe i na njegovoj razini. Neka hvala Bogu i neka doista ovo Danielovo iskustvo postane tvoje moje iskustvo. Bog se slavi u punoj mjeri. Amen. Blagoslovljeni, hvala ti za tvoju milost. Hvala ti za tvoju strpljivost.
prema svakome od nas. Bože, nismo ni svjesni stvarne Tvoje veličine, ali Ti nam ju približavaš, iskazujući nam milost, dajući nam dane života, ispunjavajući naše živote Tvojim dobrima, dajući nam prilike koje nas potiču da se uvijek okrećemo prema Tebi. Daješ okolnosti koje nas potiču i dovode do toga da spoznajemo da Ti jesi sa nama. Daješ, Gospodine, okolnosti u kojima imamo priliku vidjeti snagu Tvog duha u našim životima. O Bože, daj da sve to doprinese, da svaki od nas je stalan, konstantan, postojan u ugađanju Tebi. I da u tome nalazimo onu potpunu radost, ono potpuno zadovoljstvo. I da nam to bude okupacija, da nam to bude način života, da to bude praksa našeg djelovanja. Evo, molim Te, učini svakog od nas takvim. Evo, molim Te, neka Duh Tvoj čini u nama Tvoje djelo, koje iz nas prema okolini je blagoslov. Na kraju spoznaje slava pripada Tebi. Pomozi nam, Bože. Daj neka se dogodi taj klik u svakome od nas, da možda poput Danila suočeni sa lavom moću u oči promislimo i cijelim srcem se okrenemo k Tebi. I cijelim srcem steknemo povjerenje u Tebe, uzvjerujemo Tebi, Bože, da si Ti iznad svih okolnosti, da si Ti taj koji mijenja, da si Ti taj koji stvara od ničega, da si Ti taj koji kaže riječi dogodi se. Molim Te, neka to bude iskustvo svakog od nas. Slavim Te za dobra koja si namijenio da budu sastavnice naših života. Pomozi nam da Ti damo priliku da nas blagosloviš. U ime Tvoje. Amen. Dok pijamo pjesmu, darivat ćemo kolektu. Pjevamo vjernima Tvojim za
Možemo na zadnju pjesmu svi ustati. Malo ovako veselija. Život je i čini novo sve, o Bože, hvala.